Milan Kujundžić još je jedan od ministara Plenkovićeve vlade čiji su skriveni ljubav prema nekretninama novinari otkrili. Dok je on primoran odstupiti, vladin koalicijski partner Milan Bandić zbog svojih afera grije optuženičku klupu. Gospodin ministar će objasniti o tome, ja uopće ne znam, nisam to pratio, ali vidim da mediji prate, mislim, takve stvari umjesto da prate zapravo naše presjedanje. Kada nisi dio niti jedne interesne skupine, zapravo si ničiji. I time te svi žele maknuti. Stoga bi najjednostavnije bilo dati ostavku. Međutim, moj moral, moj životni kredo mi ne dopušta to učiniti. Dakle, danas sam razriješio ministra Kujundžića sa dužnosti ministra zdravstva. Kao predsjedajuća Vijećem Europske unije i kao zemlja koja se zajedno sa drugima mora pripremiti za obranu od ove šireće epidemije koronavirusa, zahtjeva puni fokus ministra na te teme. U ovom trenutku ministar Kujundžić je bio prije svega fokusiran na pojašnjavanje određenih tema koje nemaju biti nikakve veze niti sa resorom zdravstva, niti sa onim što on radi. A sve je počelo otkrićem Andreja Dimitrijevića, novinara portala Telegram, o kućama u vlasništvu obitelji Kujundžić. Nakon jedne, a zatim i druge vrijedne nekretnine na području Zagreba, otkrio je da su oni, osim što su u imovinskoj kartici prikazali da kuće manje vrijede, jednu kupili od svoje propale građevinske tvrtke. Zaboravljene kvadrate treće kuće, one u rodnoj Ivan Begovini, htjela je snimiti napadnuta novinarka. Zato što sam vidjela u imovinskoj kartici ministra Milana Kujundžića da u Ivan Begovini posjeduje nekretninu koju je dobio nasljedstvom, a koja broji 100 kvadrata i da je njena vrijednost 533 eura po kvadratu. Uvidom u zemljišnik i katastar vidjela sam da je zapravo riječ o nekretnini koja broji dvostruko više kvadrata. Znači ovaj mi je sio naprijed na auto, ovaj mi je sio od iza. I ovaj treći mi uporno otvara vrata od auta. Slušaj, samo okreni policiju. Oni su rekli da se zvali, ali možete vi iz drugog telefona nazvati, sad me snimaju me sada. Ajde, evo zvaćemo sa drugog, da gdje je to Ivan Begovina, je? Je. Makrite se od mene. To je trajalo 25-30 minuta, oni su urlali, oni su vikali, oni su se smijali, njima je to bilo jako zabavno, oni su uživali u tome. Ja sam to vidjela po njihovim osmijesima, ja sam bila u ogromnoj panici. Malo smo se poigrali, nismo se pristojno ponašali, priznam, bilo je malo. Mi smo radili, malo smo bili zaigrani, s nikakvo lošom namjerom nismo je ometali, zaustavljali. Izjavom se nije proslavio ni ministar koji je najprije u priopćenju poručio da muškarce koji su okružili novinarku može razumjeti jer su mu nekoliko puta provaljivali u kuću. Zatim se oglasio i uživo. Gdje ću prvo osuditi ovaj incident koji se dogodio u mome rodnome selu i žao mi je da se to vašoj kolegici dogodilo. Ti ljudi, inače, to nisu moji rođaci, to su radnici koji su nešto radili kod susjeda. Da me nitko nije zvao, to se događalo u vrijeme kad je trajala sjednica vlade. Da su oni mislili da sam ja provalnik. Odakle je krenuti to demantirati, ne znam, najbolje da snimke kažu same za sebe. To je, ti si obavila svoje, radiš i sad čekaj, evo zove načelnika policije. Zidam kuću, trokatnicu, miješam malter, motam žicu, da nam živi rad. Svaku večer alat spremam, ali džaba snage nemam, da nam. Ministar pokazalo se dobro stoji i s nekretninama na Pagu. Iako je dva apartmana prodao prijateljima, novinari su otkrili da je ipak bio vlasnik triju, što potvrđuje izvod iz gruntovnice koje je objavio portal Index. Ja imam samo jedan apartman, a ako je negdje nekakva greška u gruntovnici, treba provjeriti. Razgranati poslovi supružnika Kujundžić od poliklinike do građevinskog biznisa zahvatili su i njihove prijatelje i bivše poslovne partnere. Posljednje se otkriće novinara Dimitrijevića odnosi na Nevena Mrkšu, vlasnika tvrtke Smart Medical sa samo dvoje zaposlenih.
U prethodne dvije godine Ministarstvo zdravstva mu je za nabavu medicinske opreme isplatilo 4,7 milijuna kuna. Još 2008. liječnik iz Dubrave Željko Klisović optužuje Kujundžića da svom prijatelju Mrkši namješta milijunske poslove. Nisu loše prošli ni članovi Hrvatske Zore, njegove propale stranke koje je razmjestio po upravnim vijećima vodećih državnih bolnica. Radio sam cijeli život časno i pošteno. Ako sam opetujem počinio normotehničke pogreške, to ću ispraviti, tu nema, ali u sadržajnom smislu sigurno nisam pogriješio. Propao bi, što je važnije, kao čovjek propao bi u zemlju od srama. I dok novi kvadrati, baš kao i poslovi, bujaju, Kujundžić suočen s dokazima ne propada od srama, već uporno ponavlja da i druge treba istražiti. Dakle, počne prvo mene istražite, svaku epitelnu stanicu na mome crijevu, a onda kad mene vi, institucije države, onda budite ustrajni i pretražite i druge. Prvo ove koji sjede u Saboru, tko su, što su, di su radili, što su imali, koliko sada rade, koliko imaju, koliko su platili državi. Da istraživački novinari rade svoj posao nerijetko bolje nego institucije, zna još jedan Milan. Umjesto pljeska i divljenja vjernih suradnica i suradnika, transparenti i povici. Donijeli smo poklon paket za put u Remetinec. Vidite, ovdje je ručnik sa njegovim imenom. Kvalitetni toaletni papir, sapun, četkica, evo jedna gospođa je pridodala ono malo C vitamina da mu se nađe ako mu pozlije. On se bahati, on je jedan bezobrazan, primitivan čovjek i on treba otići. Zagreb i Zagrepčani nisu zaslužili ovakvoga čovjeka, zaista nisu. Zajedno s, kako su se nazvali, predstavnicima opljačkanih građana, ročišto u aferi Agram pratio je Dario Juričan, noćna mora zagrebačkog gazde. Juričan dobro poznaje i ekipu koja sjedi na optuženičkoj klupi. Na teret im se stavlja da su po naredbi prvo okrivljenog Bandića unosni posao zbrinjavanja glomaznog otpada po žurnom postupku dali CIOS grupi kako bi se izbjegao postupak javne nabave. Možemo od Kondora unajmiti kontejnere što ih Čistoća nema. Nazovi Kondora, unajmi, a u aneksu natječaja formu zadovolji, jer idemo u susret priči koja će se za 3 dana dogoditi. Kondor je nedodirljivi Petar Pripus, takozvani hrvatski kralj otpada. U borbi Davida i Golijata s jedne strane moćnika i njihovih razvikanih odvjetnika, te državnih odvjetnika koje na tom radnom mjestu nerijetko drži tek entuzijazam i nada u bolje sutra, treba dokazati krivnju u moru nevinih. Ja razumio sam u potpunosti tekst optužnice i točke i po nijednoj točki se nasjećam kriv. Je, do završetka sudskog procesa, dok mu svi polako okreću leđa, Milan Bandić pokušava ostaviti dojam čovjeka koji sve drži pod kontrolom. No ni tomu ne ide lako. Iako je stigao u CIK Zore kako bi u promet pustio zagrebački rotor, Dario Juričan bio je brži. I bizarno postrojavanje ralica ili takozvana smotra zimske službe grada Zagreba, kada je na parkiralište izveo 400 vozila, naišlo je na ismijavanje. Snijega koji bi paralizirao zagrebačke ulice, kažu stručnjaci, neće biti. Isplašimo snijeg da ga rastjeramo, da ga ne bude. Najava je noćas. Manje padaline, vidjet ćemo. No u moru izjava koje je dao drugi Milan, Milan Kujundžić, izrekao je jednu čiju istinitost novinari mogu potvrditi. Ja mislim da hrvatskoj državi, hrvatskom narodu, a posebice hrvatskoj djeci, treba istina o svakome. A da je do istine trnovit put, dobro zna i 24-godišnji Andreja Topić. Jednostavno trebamo rješavati problem po problem, a da će se to dogoditi dok su naši birači ovakvi ljudi poput one četvorice koja su mene zatočila automobil, mislim da to neće biti tako brzo. Ajde, stoj tu i nemoj se upuštati s njima nikad. Pusti to što on tebe snima i što zove ministra, to je...